Dragi gledatelji, dobar dan, dobrodošli u otvoreni studio Mreže TV. Naša današnja gošća je gospođa Tamara Plastić. Gospođo Plastić, dobar vam dan. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Vi ste ravnateljica možda i najposebnije škole u Hrvatskoj, to je Klesarska škola u Pučišćima. Mi smo prošle godine u ovo doba negdje radili emisiju, ove godine također, ne samo zbog želje da se što više roditelja i djece uputi u informacije o školi o kojima ćemo govoriti tijekom emisije, nego ovaj put se nalazimo i zbog jednog zaista vrijednog događaja, a to je Međunarodni simpozij kamenara. Kakve veze je vaša škola imala s tim? Naša klesarska škola je bila organizator i domaćin Međunarodnog 23. simpozija kamenara. Simpozij se održavao prošle sedmice od 16. do 18. petog pod pokroviteljstvom Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta, a također i pod pokroviteljstvima Ministarstva znanosti i obrazovanja, Ministarstva kulture, Obrtničke komore Splitsko-dalmatinske županije i Hrvatske gospodarske komore. Mi ovdje imamo što? Što je ovo? Pokažite nam. Znači, to nam je program simpozija koji je poslan svim relevantnim firmama, čimbenicima vezanim za kamenarstvo, znači u Republici Hrvatskoj, ali naravno prijevod na engleskom jeziku za sve zemlje. Koji je to simpozij po redu bio? 23. Je li prvi put škola Pučišća bila organizator? Ne, škola je više puta bila organizator, ali evo nekako je s godinama organizacija prešla sa tvrtke na našu školu i mi smo ove godine bili i domaćin i organizator. Koji su vam bili izazovi za taj simpozij? Izazovi koji su nas snašli su bili dugogodišnja kriza u sektoru kamenarstva, kako u Hrvatskoj, tako i zapravo u Europskoj uniji, mogu reći i u svijetu. I ove godine nam je poseban zadatak okupiti sve te relevantne čimbenike od arhitekata, restauratora, građevinara, institucija kao što su fakulteti, naših studenata koji bi sve to trebali nekako nastaviti dalje, učenika, obrtnika, evo, da se zajedno sastanu ovdje na simpoziju i da ponovno nekako krenemo jači i zajedničkim snagama u osnaživanje i cijelog sektora, a i klesarske škole naravno. Što se na simpoziju sve događalo? Simpozij je se zapravo ideja sama i početak organizacije je počeo lani u 10. mjesecu i nekako rodile su se ideje, trebalo je povezati sve teme koje su se nadovezivale jedna na drugu i koje su nekako osigurale da se važne poruke i teme sa simpozija prenesu svima, znači u Hrvatskoj i šire. Sve je započelo u četvrtak ujutro kada je stigla delegacija 40 veliposlanika različitih zemalja, predstavnika za i savjetnika za gospodarstvena pitanja. A ti veliposlanici su bili iz zemalja od Indije, Indonezije, Japana, Kine, SAD-a, Rumunjske, Mađarske, Europske unije, u cijelini Španjolske. I na školu. Oni su u suradnji sa našom županijom htjeli malo pogledati kakva je naša gospodarska situacija. A Klesarska škola, osim što je prikazala sve ono što radimo, jer su veleposlanici obišli našu klesarsku radionicu, imala zadatak i predstaviti stanje u sektoru kamenarstva otoka. Tako da smo i mi prikazali od kamenoloma, gdje su kamenolomi, kakve vrste kamena se mogu naći u različitim ležištima, što sve klesari, brački klesari od tog kamena rade, u kojim građevinama je taj brački kamen ugrađen, izrađivači suvenira, šta nude. Znači, kompletna jedna slika sektora kamenarstva na otoku Braču i uz jednu tako
degustaciju tradicionalnih kolača i jednu jako ležernu i opuštenu atmosferu. Uspjeli smo, ja se nadam, na najbolji način prezentirati potencijale otoka Brača vezano za kamen. Ova škola je vrlo važna. Klesarski zanat koji se naravno uči u toj školi zaštićen je kao nematerijalno kulturno dobro. Da. Hoćemo li još nešto reći o simpoziju? Hoćemo, pa ćemo... jer smo tek počeli. Recite. Znači, to je bio prvi dan. Uh-huh. I nakon toga su počeli dolaziti svi naši gosti. Gosti koji su članovi i predsjednici udruženja za zaštitu graditeljske baštine i općenito kulturne baštine pri Europskoj alijansi za kulturnu baštinu izrazili su želju kad su vidjeli sve teme koje se nude da ne odrađuju taj svoj sastanak predsjedništva u petak kad se sve događalo, nego su došli dan ranije i odradili taj dio tako da mogu prisustovati svim predavanjima. A gosti su bili, znači, iz Nizozemske, Belgije, Njemačke, Francuske, Španjolske, znači predstavnici tih udruženja. I odradili su taj svoj, znači, protokolarni potrebni dio u kojem, znači, postavljao sad temelje za daljnji razvoj i događanja na polju graditeljske, zaštite graditeljske baštine i učeničkih i institucija i škola vezanih za, znači, baš za zaštitu graditeljskog nasljeđa. I onda ujutro je počelo svečano otvaranje povodom 110. godišnjice osnutka Klesarske škole. Znači, ovaj simpozij je bio i u funkciji obilježavanja 110. godišnjice škole. Kroz glazbene točke prigodni program i nakon toga su počela predavanja naših eminentnih stručnjaka vezanih za kamenarstvo i naših i stranih, znači iz ovih udruženja za graditeljsku baštinu Europe, ali i tema zaštite naše graditeljske baštine i ususret 30 godina obnavljanja Zagrebačke katedrale na kojoj su cijelo vrijeme zapravo rade naši pučiški klesari. A u prigodnom dijelu programa ti klesari su bili predstavljeni javnosti. Znači, i oni klesari koji su radili u klesarskoj školi ranije, ovi sadašnji koji su nosioci zaštićenog, znači, nematerijalne kulturne baštine, uh-huh, i gosti koji su u našoj školi rade na magisteriju za magistra klesarstva. Bili su spominjani u prijenosima klesari iz Pučišća na Braču u slučaju požara crkve Notre Dame. Mi smo... Poveznicu su ljudi napravili. Da, zato što mi, kako surađujemo više od 10 godina sa udruženjem Le Compagnon du Devoir, koji rade školu u klesare u Francuskoj i jako su udruženje, mi smo ponudili njima pomoć. Kako su oni tražili pomoć od klesara diljem Europe, mi smo im ponudili pomoć. Oni su pomoć naravno prihvatili i povezali su nas odmah sa glavnim arhitektom koji je zadužen za obnovu katedrale Notre Dame. I javio nam se taj arhitekt i rekao čim mi odredimo hoće li zvonik biti onaj stari ili će se raditi neki novi. Imaju neke inovacije, već su ponudili neke science fiction ideje, jako dobro izgleda. To je bilo ono kako je kad je krenula. Ono što bih ja voljela da roditelji i učenici čuju vezano za vašu školu, to mi je važno. Dakle, vi ste dio sustava i škole, imate svoj časopis, surađujete s europskim projektima i ono što je važno reći da neko dijete vaše koje završi školu jednim e-mailom može dobiti posao, ne samo u Parizu, nego bilo gdje u svijetu. Da, znači bilo gdje u svijetu, naša diploma radi svugdje u svijetu. Ja bih voljela da sad možemo se mi kasnije vratiti na simpozij. Što je ovo? Znači, to je časopis Klesarstvo i graditeljstvo koji izdaje naša škola i zapravo koji je jedini stručni časopis toga tipa gdje se sučeljavaju mišljenja različitih struka vezano za kamen. Od geologa, rudara, graditelja, arhitekata, restauratora, kemičara, znači sve ono što koliko je potrebno. Koliko često on izlazi dva puta godišnje, uglavnom je to ovako u petom mjesecu. Prekrasno izgleda. Hvala lijepa. I za Božić isto tako. U ovom slučaju je to bio svojevrsni zbornik radova
Međutim, već dio nije mogao biti ovdje otisnut, pa je onda pripremljen će se za taj broj za novu godinu i Božić. Koji vidim da bi vi još nešto voljeli reći. Jako, zato što u pozadini svih ovih predavanja, znači, događala se i jedna posebna aktivnost, a to je odabir najboljih radova koji su pristigli na nagradu Tripun Bokanić. Nagrada Tripun Bokanić ove godine ustanovljena prema poznatom i slavnom klesaru i graditelju 16. stoljeća koji je rodom iz Pučišća. Na natječaj se pristiglo 60 radova iz cijele Hrvatske, a komisija koja je odabirala su naši eminentni arhitekti i akademici, gospodin Dinko Kovačić, Nenad Fabijanić i Nikola Bašić, te naš klesar Zdravko Matijašić. I cijelo jutro dok su se odvijala predavanja, oni su radili, mi smo zabilježili taj trenutak, to je stvarno jedan povijesni trenutak, ljudi koji su obilježili jednu epohu i evo, mi danas živimo u prostoru koji su nam oni osmislili. Bili su tu, uveličali to naše događanje svojim prisustvom. Evo, ja sam stvarno počašćena i sretna da su bili tu i da su odabrali najbolje radove. Dio toga se sve može popratiti na društvenim mrežama koju škola ima. Da. Dakle, to je klesarska škola. Sve napisati, ali dobro, biće. Biće objavljeno. Uh-huh. Eto, a po popodnevnim satima odvijale su se sjednice strukovnih grupacija arhitektonskog građevnog kamena, okrugli stol za gospodarstvenike. Posjetio nas je na župan, gospodin Kako Boban. Se učenike dojmio taj simpozij? A učenici su sudjelovali od početka u pripremi. Znači, sređivali su radionicu, izbacili su, izvukli kamene lavove iz radionice ispred škole, prenosili klupe, pituravali, čistili, pomogli u postavljanju ove izložbe. Jednostavno su sudjelovali, regulirali promet jer je posjetitelja bilo jako puno i trebali smo to sve nekako uskladiti. I prisustvovali su naravno i predavanja, mislim da su bila jako korisna. Da, gospođo ravnateljice, što sve učenici mogu dobiti upisom u vašu školu, osim naravno znanja? Znači, naši učenici stječu specifična znanja koja vrijede u cijelom svijetu i diploma je priznata u cijelom svijetu, tako da se mogu zaposliti u bilo kojoj zemlji. Osim specifičnih znanja vezanih za klesarstvo, pripremamo ih za studije koji su vezani za kamen, za studije graditeljstva, arhitekture, restauracije, kiparstva, geologije, rudarstva, znači sve to naši učenici upisuju. Osim toga, evo, dok su u školi, dobivaju, pošto su naši učenici iz različitih dijelova Hrvatske i iz različitih zemalja Europske unije, imaju i učenički dom u kojem imaju punu uslugu, znači smještaj, hrana, pranje robe, to sve što treba. To ne plaćaju, nego tako, im je plaćeno. Cijena je 630 kuna za učenike, međutim, od ove godine Ministarstvo gospodarstva daje stipendiju u iznosu od 1500 kuna. Tako da taj iznos višestruko pokriva cijenu učeničkog doma. Znači od tih 1500 oni plate tih 630, ostatak ostaje njima za njihove potrebe, knjige i život. Da. Koliko imate mjesta u domu? U domu imamo 54 mjesta, s tim da učenici prvih razreda sigurno moraju biti smješteni u domu. A stariji učenici, naravno, ako ima slobodnih mjesta, onda ih smještamo u domu, a ako ne, onda ih nalazimo adekvatan smještaj u blizini škole. Vi dosta surađujete sa raznim evropskim projektima. Učenici imaju mogućnosti steći kontakte i znanja. Možemo li nešto reći o tome? Da, evo, učenici, znači, sad smo završili trenutno 3 evropska projekta i u 2 sudjelujemo aktivno. To je jedan je projekt za siguran način rada pri ugradnji kamena. I drugi projekt koji je jako za nas bitan je korištenje BIM tehnologija, znači najmodernijih informacijskih tehnologija koji se koriste u graditeljstvu, a nas to interesira sa aspekta korištenja kamena. Tu smo u projektu sa
njemačkim udruženjem za prirodni kamen i sa udruženjem arhitekata iz Španjolske koji broji više od 1000 članova, a većina njih su doktori arhitekture. Znači, uglavnom su sve doktori arhitekture, arhitekti i naši učenici. Tako da, evo, to jako smo počašćeni da su nas uvrstili taj program. A trenutno smo, evo, u suradnji sa školom klesarskom iz Bordeauxa, koja je izrazila želju da, evo, naše učenike razmijenimo sad tijekom iduće godine. Znači, da naši učenici odu u Bordeaux, a da učenici iz Bordeauxa dođu u našu radionicu raditi. Jes već se zna, hoće li doći djeca? Da, da, hoće. Mi smo sad na ovom projektu, kad smo imali u Würzburgu zadnji sastanak, onda smo se dogovorili, znači njihov ravnatelj i ja. Evo, koliko Bračana, malih ili mladih Bračana se upisuje? Je li to još živo na otoku? Sad smo malo živnuli ovu zadnju godinu, znači nakon one krize koja je eto, bila zadnjih godina, počeli su se opet naša djeca vraćati u školu, jer zapravo ova škola im je baš ono prozor i vrata u svijet. Znači, evo recimo sad prigodom ovog simpozija zapravo se vidjelo koliko Europa dolazi u nas. Znači, mi ne moramo otići u Europu, sve europske zemlje dolaze u nas putem simpozija, putem učenika, turista koji nas, evo, obilaze našu ovu klesarsku radionicu. I mislim da to djeca i roditelji u zadnje vrijeme nekako su postali svjesni da ne moraju otići negdje izvan pučišća da bi bili izvan pučišća. Ona zaista impresivno izgleda kad vidiš, ja sam vidjela preko društvenih mreža, stvarno je to, eto, povratak i u prošlost i umjetnost je ono što je dominantno, ta osjećaj umjetnosti koja se stvara. Prošle godine smo govorili o nadogradnji škole, tu ste imali neki poteškoća. Škole, evo, srećom ide i dalje. Ministarstvo regionalnog razvoja i naša županija osigurali su sada 3 milijuna kuna sa PDV-om. Sjajno. Za nadogradnju škole, a ova faza obuhvatit će uređenje krovišta do kraja, oblaganje kamenom, prozore vrata i instalacije voda, struja, sve što treba do objekta. Znači, zaštitili bismo objekt da se može, znači, dalje krenuti u nove radove. Ponude za javnu nabavu su pristigle i sad čekamo daljnju fazu rada. Vi ste, ravnateljica, sada tek počeli drugu godinu. Da. Je li tako? Rekli smo, mandat je na 5, to ste ne objasnili. Koji su vam planovi još? Dobro ste krenuli. Evo, planovi su veliki za početak, vezano za ovu nadogradnju. Zapravo planiramo i nove kurikule, jer smo svjesni, zapravo klesarska škola je nastala zbog potreba gospodarstva. Ali sad, kad je jednom nastala, onda je ona dužna pomoći gospodarstvu, jer i dalje će zavisiti. Mi zapravo smo međuzavisni. Mi smo toliko malo tržište da moramo raditi jedni za druge da bismo opstali. I eto tako, ta neka sinergija mora održavati i jedne i druge. I planiramo nove kurikule. Jedan kurikul bi bio specijalizacija za ugradnju kamena, rad na CNC stroju, jer usprkos tome što je naša škola temeljena na ručnoj obradi, što će uvijek biti jezgra i po čemu smo mi poznati, što nam je najvažnije od svega i što je temelj pučiškog gospodarstva i naših klesara, međutim, moramo ove nove generacije osposobiti za moderno tržište rada i uključiti ih u informatizaciju, nove strojeve, nove tehnologije, i to bi znači išlo sa tim novim kurikulom, iako sad polako i kroz ove postojeće kurikule također uvodimo, znači povezivanje CAD/CAM tehnologija, znači crtanje na računalu i odmah direktno usmjeravanje u proizvodnju. Kurikul koji nam još također bitan je kurikul za restauratore kamena. Budući da smo u svim ovim alijansama i asocijacijama koji se bave upravo obnavljanjem graditeljske europske baštine, onda smo nekako i dužni malo više posvetiti pažnju tom pitanju. A također i vrlo bitno nešto što bismo htjeli malo osuvremeniti i pokazati industriji da mora voditi više računa o dizajnu u kamenu,
otvorili bismo i novi smjer, znači nakon izrade tog kurikula, dizajn u kamenu. Znači, eto, htjeli bismo nekako sa više strana taj naš kamen prikazati u najboljem mogućem svjetlu i, i dalje raditi evo, za dobrobit i napredak i škole i našega gospodarstva. Kakva je suradnja s vašim resornim ministarstvom? Koliko imate potpore? Imamo jaku potporu. Naše ministarstvo je svjesno da smo jedina klesarska škola u Hrvatskoj, da smo praktički jedini koji možemo educirati učenike za i obnavljanje postojeće baštine i izgradnju novih objekata i stvaranje nove graditeljske baštine. I dobro nas prati, nastoje nam stvarno izaći u susret gdje se može, ali naravno vezani smo standardima kao i sve druge škole, a naša škola malo mogu reći ne trpi standarde kojima se moramo evo svi podvrgavati, jer smo eto malo i drukčiji i specifični i na otoku malo drukčije radimo. Da, na izgled zanatska, u stvari umjetnička. Da. Voljela bih za kraj da nam ispričate posljednje raskidiva veza otoka i škole. To je jedna poetična priča. Možete nam reći kako je škola u stvari nastala? Zašto je nastala? Dakle, taj kamen, zašto baš na Braču? Ko to kleše? Eto, znači, klesarska škola, kako smo rekli, slavi tu 110. obljetnicu postojanja 1909. godine. Znači, počinje škola sa radom, iako je i prije toga znači, postojalo to prenošenje znanja klesarskog zanata sa majstora klesara na njihove šegrte, kalfe takozvane. Ali jedan znači, sustavan pristup baš evo, 1909. godine počinje. Škola je nastala baš zbog potrebe gradnje, zbog tada Austro-Ugarske monarhije, zbog potrebe gradnje, zbog potrebe prenošenja sustavnog znanja i vještine klesarnja sa generacije na generaciju. A također je u Pučišćima se razvio baš zato što je eto, poznati brački kamen tipa veselje baš eto, na području Pučišća i znači, kamenolom iz kojega se vadio kamen i za potrebe gradnje Šibenske katedrale. I mnogih poznatih građevina u svijetu. To je baš ono priča kako se otok pobrinuo sam za svoje da. Stanovnike, kako bi ih prehranio i obučio. Puno vam hvala, vidimo se naredne godine. Hvala lijepa i vama. Srdačan pozdrav. Hvala vam još jednom, dragi gledatelji. Bio je ovo Otvoreni studio na mreži TV. Ukoliko ste nešto propustili, a rado bi nas ponovno pogledali, možete to napraviti na našoj internetskoj adresi www.mreza.tv, Facebooku, Twitteru ili nam pišite na e-mail naše redakcije. Ostanite dalje uz program Mreže TV.